U središtu Dubrovačkog konteksta Društvo prijatelja Dubrovačke starine je primjer dobre prakse očuvanja spomeničke baštine. Imamo se čime dičiti, da moramo biti svjesni sebe, najprije svoje baštine kao svojih identiteta, a onda i zaštitarskih službi, jer društvo to ovdje jest, čak i više od toga, ne se stidjeti sebe, biti svjestan sebe i biti ponosan na sebe. O važnosti baštine progovorio je i Niko Kapetanić. Baština, naročito u Dubrovniku, ne znači samo jednu ukorijenjenost u vrijeme, u prostoru, ne znači jednu kulturnu razinu koju možda drugi gradovi nemaju. Ona znači i u svakodnevnici opstanak ovdje, znači turizam, znači i kulturu u funkciji turizma, znači spomenička baština u funkciji turizma. I ona je u Dubrovniku nasušna potreba. Društvo prijatelja Dubrovačke starine ima viziju, radi etapno i uporno, dugoročno, kvalitetno i s puno ljubavi. Istaknula je Nodari te dodala kako je baština blago koje smo naslijedili i o kojem se moramo brinuti.